Vidimo da se drastično povećao broj cijepljenih, da tako izdvojim baš ove s prvom dozom. Sad ću vas pitati, jeste li trebali možda te COVID mjere prije? Mislim da smo mi ušli sa COVID mjerama, odnosno COVID potvrdama na tom ispite, upravo ona dva sektora koja su bila najugroženija, jedan je zdravstvo, drugi je socijala. Cijelo ovo vrijeme, ja ću to ponoviti jer nikad dosta ponavljanja, dakle, otkad smo došli u poziciju da je vlada osigurala dovoljno cjepiva, cjepivo dostupno svima i besplatno, testovi dostupni svima i besplatni, COVID potvrde njihovo davanje dostupno svima i besplatno, na najbestavni mogući način, kako sam shvatio na moju inicijativu, da nas to žetno organizira jednu prezentaciju, kako izvaditi COVID potvrdu, da ne bi mislili da to nekako bao problem, da je to vrlo jednostavno, da jednostavnije ne može biti, a do sada ih je izdano više od 2.600.000, dakle to nije nešto što bi trebalo biti neka administrativna prepreka, nego jedan alat koji pomaže svima onima koji žele zdravstvenu sigurnost. Nakon ta dva elementa, s obzirom da smo mjesecima, imali smo sastanak sa županima u NSK, to je bio, mislim, 10. ili 11. lipnja, ove godine, kada smo došli na 42%, kada je zbog, vjerojatno, malo i toplijeg vremena, sezonalnosti, dinamika zaraze pala, došli su ljetni mjeseci, ljudi su jednostavno prestali ići se cijepiti. Meni nije jasno zašto je to tako. Svako ko je ozbiljan to je savjetovao, sve institucije su to savjetovale, svi ozbiljni zdravstveni djelatnici, liječnici, znanstvenici su to savjetovali. Ljudi su jednostavno tu odlučili, ne znam, čekati koga ili što. Još smo govorili, cijepite se sada, ne na jesen, pa će biti ponovo hladnije vrijeme, kao što je bilo i 2020. Dinamika zaraze bit će veća. I našalo se dovodimo u situaciju da tek kada se zaraza intenzivira u četvrtom valu, kad nam nažalost od COVID-a premine veći broj ljudi, dakle danas nam umiru necijepljeni mladi ljudi između 30 i 50 godina. Ne znam koliko je podatak u zadnjih 7 dana, da je umrlo od 30 do 49, jedno 7-8, kompletno 9 mladih ljudi koji se nisu cijepili, dakle ljudi bez nikakve bolesti, bez komorbiditeta, su umrli od COVID-a jer se nisu cijepili. Dakle, ja ne znam koliko puta da mi to ponovimo, koliko puta da osvijestimo da je 5 milijuna ljudi u svijetu umrlo od COVID-a. COVID je vrlo opasna bolest, bolest koja je već skoro koštala života 10.000 ljudi. Mi smo sad prošli u Hrvatskoj, mislim 2 milijuna cijepljenih, to još nije dosta. Pozivam sve još jednom da to čine što prije i da se zaštite. Nema boljeg načina, jednostavno ovo trenutku ne. Dok je tako, bit će tako. Mnogima motiv. Gledajte, motiv je u svo poštovanje COVID potvrdama, motiv je zdrav razum. Motiv je zdrav razum. Ne može biti ništa veći motiv od racionalnog zaključivanja. Ovo je dobro, a ovo je loše. S ovim ću imati, kako se cijepim, možda ću dobiti COVID, ali najvjerojatnije ako sam okej, neće biti ništa. S ovim, nažalost, mogu premirati. Nije to motiv da nije neko dam, da nekome zatraženo COVID potvrdu, pa da će na taj način potaknuti cijepljenje. Mi ovo radimo iz respekta prema onima koji su cijepili, koji su odgovorni, koji žele ići na posao, koji žele ići u sredstva javnog prometa na način da su sigurni. Dakle, ja sam ponovio, vladi koja brine o javnom interesu, bitno, imamo proizvodnju, imamo radna mjesta, imamo promet i imamo obrazovanje. Sve ostalo, koliko god poštovali sve druge aktivnosti, ako je intenzivan val, nije nužno. Dakle, svako mora sam procijeniti odgovorno, razumno, pametno, što mu je u nekom trenutku inteligentno činiti, a što može malo reći. To je vrlo jednostavno. Kako to biti jednostavno? Već smo ovdje ministar Banović i Aladović, jeste li znali da li njihovi ministarstvi nam su se angažirali vanjski suradnici za odnose s javnošću, je li to uobičajena praksa? Koliko sam ja shvatio, ovo nisu bili odnosi s javnošću, nego medijski trend. Tako je. Pa zašto ne? Ali ako već u tim ministarstvima postoje ljudi zaposleni koji plaćaju poreske obveznici... Za što? Za medijski trening? Nisam siguran da ima. Ne znam ko to ima medijski trening da je stane za ovo ministarstvo. Vladi ga sigurno. Sumnjam da ga ima ministarstvo. Ja mislim da mi je pitanje, da. Zbog čega? Pitanje je da bolje obavljaju svoj posao. Kako komentirate prosvjede građana diljem Hrvatske protiv najavljenih mjera? Demokratski.
Mi smo demokratska zemlja, ljudi mogu posjedovati iz čega god hoće. Pa svaki dan su baš meni ispred prozora, nema nikakvog problema. Može još jedno pitanje. Dosta tih skupova nije prijavljeno, a lišeni se pušta. Ovi su ispred vlade svi prijavljeni za ove druge nesta. Pretpostavljam da jesu, ako nisu, moraju se prijaviti. Nisu? To ćemo pitati Božinovića. Četiri uhićenih u slučaju u aferi Software ostaju u istražnom pritvoru. Bivša ministrica, ona koja je odgovorna i za uspjehe u ovom projektu koji su sad ovdje predstavljali, čovjek koji je bio zadužen za nagledanje dobrog dijela tih postupaka također, evo vidimo, mora biti smijenjen. To je golema sjena na cijeli ovaj projekt, bez obzira na sve uspjehe koje ste naveli. Gledajte, to su nove okolnosti, nove činjenice, ja ću još jednom ponoviti, dakle sve što mi radimo i trudimo se, dakle maksimalno, o tome ću nešto malo više govoriti sutra, bez konferencije, znači danas, sutra, tajming, a odnosi se dijelom na sve moguće aktivnosti usmjerene za jednu kvalitetniju europsku Hrvatsku, Hrvatsku koja ide naprijed, koja ne stagnira, koja napreduje. Dogodi se situacija ovoga tipa i mi smo primili na znanje ovo što je jučer odlučio sudac istrage. Mi smo se čuli jutro s ministrice Tramišak i ja, ona vodi upravno vijeće, središnje agencije za financiranje i ugovaranje, kako procedura ide, ona će predložiti vladi da razriješi gospodina Petrica, mi ćemo ga razriješiti. A kako je moguće da nešto što je procijenjeno na 2 milijuna kuna posao koji je relativno skroman bude napokon za 10 milijuna kuna? Onda se postavlja pitanje koliko takvih još uvijek iza nekakvih zastora ima? Ne znam kako je to moguće. Kakva je sudbina ministrice Žalac kada je riječ o stranci koji će biti uključen iz predsjedništva HDZ-a ili... To sam već učer odgovorio, predsjedništvo utorak, imamo statutarne odredbe koje će... Pričekajte do utorka pa ćemo vam reći. Nikola Grmoja vam je jučer uputio jedno pismo, traži od vas da pokrenete opoziv glavne državne odvjetnice. Danas se prikupljaju i potpisi u Saboru, žele raspravu. Imaće priliku raspravljati o izvješću državne odvjetnice, šta god će. Ali ako prikupe potpise? Ništa, neće se raspravljati o tome. A što kažete na tu njegovu ideju da se pokrene opoziv? Ništa, općenito na inicijative s te strane da ne kažem ništa. Ništa konstruktivno, sve što rade je destruktivno, stalno, s mojim iskustvom, s bilo kim samo ne snim, o bilo čemu. SDP i Možemo traži osnivanje istražnog povjerenstva na tu istu temu, smatrate li da je to potrebno? Na koju temu? Da se isto provjeri rad državnog odvjetništva. Istražno povjerenstvo radi državnog odvjetništva, prva vijest. Ne znam za to. Marko? Istražno povjerenstvo zbog stavnog. Safo, vi ste recimo baš rada samog Safoa ili to što... Ne samo ovog slučaja, nego općenito da se provjeri na koji način to funkcionira, ima li toga još, jesu li metode koje se primjenjuju ispravne, je li kontrola koja se obavlja doista takva da je, da možda ima još slučajeva koji su prošli kroz... Ministrica mi je malo prije tumačila kako to funkcionira i koliko to da se napravilo, koliko prijetanja, kakvi su mehanizmi kontrole, upravljačka tijela, posrednička tijela, ex ante kontrola, ex post kontrola, SAF, ARPA, europske instance, ja sad ovako samo nabrajam koliko je tu institucija. Dakle, svi ovi mehanizmi su postavljeni već jako dugo i kontrole u korištenju europskih sredstava, barem koliko meni poznato, su vrlo visoke razine. Dakle, uska je mreža, ta uska sito je tu zaista pravo. Da li ima nekih nepravilnosti? Ima, postoje tijela koje to utvrđuju i to je tako. Ali očito to ne pomaže ako se na ruku sustava ljudi koji su skloni korupciji, ako je tako nešto moguće odobriti, takav projekt koji je napuhan sa 2-3 milijuna na 13. To će tijela koje za to nadležno odobriti. Dakle, oporbi odgovor ne, što se tiče istražnog povjerenstva. Ja ne znam što, svaki put ja govorim jedno, zaključio sam nekim komentarima. Prvo rekao sam da nemam pojma o inicijativi za istražno povjerenstvo u državnom odvjetništvu. Sad shvaćam da se to odnosi na SAF-u, napišu, vidjet ćemo, pročitat ćemo, onda ćemo i odgovoriti. Pa nismo mi tu da skačemo radi njih. Gledajte, vlada ne postoji radi oporbe. Vlada postoji radi hrvatskih građana. Vlada je sastavljena od parlamentarne većine. HDZ je naših partnera.
koji su dva puta zaredom dobili povjerenje. Vlada radi na tom, a da nam gospodarski rast u ovoj godini bude 9%, da imamo brzi oporavak nakon COVID krize, osiguramo cjepivo, osiguramo testove, osiguramo COVID potvrde, da očuvamo 700.000 radnih mjesta u privatnom sektoru, da prosječna plaća dođe na 7.100 kuna, da medijalna plaća bude 6.100 kuna, da minimalna plaća dođe na 3.750 kuna. To su samo mala, neka mala, minimalna i ovako referentne točke onoga što mi činimo za dobrobit hrvatskih građana. Uloga oporbe je naravno da kritizira. To je demokratsko društvo, ja to razumijem. Mi imamo svoj put. Dakle, moj cilj je da Hrvatska ide naprijed, da ne propada. A njihov je cilj da propadne HDZ ili parlamentarna većina. E sad, mi ćemo u svom cilju nastaviti jer imamo povjerenje, znamo kud idemo, znamo što radimo, imamo dobar smjer. Ako se dogodaju neki detalji koji su neke greške koje zahtijevaju da pravosudna tijela djeluju, ona će djelovati. Dakle, to je odvojena, znači, izvršna vlast, sudska vlast i nemiješanje u rad pravosudnih tijela koja su neovisna i samostalna su naše načela. A oporba će činiti svoje. Ljudi izabiru nas da vladamo, ne njih. To je to. Jučer su hrvatski građani slušali nekoliko minuta kako ste govorili o tome kako je gospođa Žalac svojevremeno bila najbolji mogući izbor. Jeste li danas uvjereni da je ona bila najbolji mogući izbor ili sam možda ipak pogriješio? Ja sam upravo to govorio. Mi je drago da ste vi sada točno upravo ono što sam ja jučer rekao. Šta? Ja mislim da je sve što sam ja znao da je bio Žalac u 2016. mene dovelo do zaključka da bi jedna mlada žena iz Vinkovaca, iz Vukovarsko-srijemske županije, s velikim iskustvom na razini bavljenja evropskim fondovima na razvojnoj agenciji te županije, na samoj županiji, znanje jezika, poznavanje tematike, bila dobra za to što radi. Ipak ali od 2016. do 2021. Ono što ste rekli prije nekoliko dana da to više nije onaj HDZ i Sanaderovih dana. Kako je vez ove HDZ-e? Pa evo, ministrica Žalac je također dužec. Još ne pravomoćno, ali vidit ćemo. Kako pravomoćno? To je isto. Dajte malo ono, smirimo malo. Nemojmo nekoga osuživati prije nego što tijela koji su to nadležne, to odlično. Ja vas molim, to nije normalno. To. Nema potrebe. Dakle, to ako će dio ljudi raditi hajku, dio ljudi će to promatrati sa odobravanjem, pa onda koristiti to da baca blato na mene i na HDZ, ok, ja to sve razumijem, ali ja to neću raditi. Nikad, ni prema tome. Dobro, sigurno ne izgleda dobro po stranku. Molim? Sigurno ne izgleda dobro po stranku. Dogodilo se to, što ja ne mogu sada tu učiniti ništa. Ima tijela koja rade svoj posao, vidjet ćemo što će napraviti od toga. Moram, dakle, da je... za nju vrijedi presumpcija nevinosti kao za bilo koga druga. Rekli ste da njezin rad od 2016. vas naveo da na zaključak od ona najbolji mogući izbor, ali za sve ovo što se događalo do 2021. je li potvrdilo ta vaša uvjerenja ili ekipa uzrma? To više nije bitno. Ja sam vam jučer objašnjavao ono što je bilo tada. Dakle, red je da ako sam ja nekome dao povjerenje da bude ministrica, da objasni javnosti zašto sam to napravio. Mi smo sad nju našli zato što je igrala badminton u prvenstvu u pleterničkom. Razumijem. Ali ja vas sad pitam u studenom 2021. jeste li pogriješili, a ne od 2016. To sada više nije bitno. Naravno da je bitno, javnost te kako zanima. Meni je žao da se ovo dogodilo, da. Jako mi je žao. Pa zar to nije očito? Šta bi trebalo biti sretan? Zašto mislite da nije bitno? Javnost želi znati, mislite li vi da ste pogriješili ili ne? Znači niste. Yes. Ima li još pitanja, kolege? Izbjeći ovo da pitanje. Evo još pitanje, kolege. Evo da se vratimo sam još na koronu. Kako komentirate, pošto tvrdite da cijepljenje uvelike, znači i smanjuje i sprječava teške posljedice i naravno vidimo sad nove mjere, kako komentirate to da u nekim zemljama europskim koje imaju veći postotak procijepljenih ljudi, sad ponovo nastupa lockdown i zapravo koliko Hrvatska mora imati procijepljeno zapravo da ne bi se događale te mjere? No, mislite na koje mjere, na koje potvrde? Sve mjere koje su uvedene do sada, vezane za koronu, kad se vraćamo na staru normalu. Da,
vraćalo se na staro normalno, ja se nadam se neću vratiti nikad na staro, nego nešto bolje novo nego što je pa danas. Pa kako stvari stoje u... ...po ovoj temi. Gledajte, ja nemam neku pristalnu kuglu pa da vam kažem dok kad će pandemija trajati globalno. Kad tako gledaš, ja nisam protiv dosta u međunarodne medije. Razgovaram sa kolegama, kolegicama, ljudima koji su u istoj poziciji kao i mi. Većine u ovom periodu gdje smo se svi familiarizirali sa terminima epidemiološkim, nije niko sanjao da ćemo, ne znam, na Europskom vijeću satima razgovarati o tome što napraviti. Borimo se koliko možemo, slušamo one koji su tu stručni, a to su epidemiolozi. Boljeg zaštita od cjepiva trenutno nema. Lijekovi kao što i samo polako će doći u primjenu, kada budu lijekovi, bit će i oni dobri. A do tada ćemo poticati ljude na to da se cijepe i da se pridržavaju onih temeljnih epidemioloških mjera. Temeljne epidemiološke mjere su distanca, prozračivanje, manje fizičkih kontakata. Na taj način će sami ljudi sebe čuvati. Dakle, ove neke tlapnje o tome da će ih čuvati bilo ko drugi neće. To govore svjedočanstva mladih ljudi koji, nažalost, završe u bolnici, pa na kisiku, pa na hajpu, pa na respiratoru, pa na ekmu, pa neki od njih nažalost umre. Ja sam prije 6 dana bio na intenzivnoj njezi u Dubravi. To je jako teško. Dakle, svi ovi pretendenti da korone nema, da je to gripa, da je to karijes, da je to bilo što, što naravno je sve neistinito, krivo, točno, nepametno, ljude lažu, uvjeravaju ih nešto što nije. Nema nikoga od nas ko bi bio sretniji da nije bilo ove. Ali je tu, moramo se čuvati o njih. Zato slušajte one koji o tome nešto znaju, ne one koji nemaju pojma.